Bilo ljeto ili zima, važno je da se na nosu naočala ima. Ok, rima nam ovdje štima i to ne samo zato kako bi zadovoljili pjesničku formu, već je pogotovo u ove predljetne dane upravo ta teza ono što će naglasiti svi koji imalo poznaju ljudsko oko. Plavooka mama Barbara upoznata je s time, a osim što joj se dobro uklapaju kao modni detalj, upravo zbog svjetlih očiju naočale su joj potrebne. Nosim ih skoro svakodnevno, znači zato što sunčane naočale znam da je potrebno nositi i kad nije sunce, jer one štite i od drugih stvari, a ne samo od sunca, na primjer od UV zračenja, zato je bitno svakodnevno ih nositi. Kako klinci najbolje uče gledajući svoje roditelje, i Benedikt je vrlo brzo prihvatio naočale za zaštitu od sunca kao obavezni rekvizit prilikom izlaska u šetnju. Prve naočale smo kupili sa godinu i pol, bili smo na moru i onda je jednostavno sam želio, nije mu bio dovoljan šeširić kao zaštita i onda eto, tada ih često nosi. Svi bi trebali nositi sunčane naočale, a posebno djeca, jer djeca imaju osjetljivije oči na svjetlost, brže im se zjenica širi, šira je zjenica sama po sebi i leća je osjetljivija, odnosno upija više zraka svjetlosnih, odnosno UV štetnih zraka koje ulaze u oko. Išli smo inače kod stručnjaka zato što je imao dosta osjetljive oči, često je treptao, pa onda je doktorica rekla da bi bilo dobro da nas sunčane naočale kao zaštitu od vjetra i svega ostalog. Sunčane naočale štite od UV zračenja, posebno UVB zračenja, koje je jako opasno i može biti štetno jer utječe na leću koja kroz duže djelovanje može dovesti do stvaranja mrene, odnosno katarakte, i može utjecati i na stvaranje promjena u centru za vid, odnosno na očnoj pozadini, što može biti jako veliki problem. Većina roditelja, zbog činjenice da klinci nisu baš najobazriviji prema stvarima, kupuje jeftine naočale. I tu griješimo, jer ponekad je bolje biti bez njih nego li s nekom jeftinom plastikom na osjetljivim okicama. Ako vi kupite naočale koje nemaju zaštite, imaju tamnu boju i dijete kroz njih može gledati i zapravo još više svjetla mu u oči ulazi, a zaštite nema. Tako da je i bolje nemati naočale nego imati nekvalitetne naočale. Svakako bi vam preporučila, znači, kvalitetne filtere, UV zaštite i odgovarajuću, znači, formu vašem licu, jer svi tipovi lica nisu jednaki. Znači, jako je bitno da lijepo sjede na nosu, da veličina krila odgovarajuća i naravno oblik da vam odgovara tipu vašeg lica. Obično gledam da imaju neku UV zaštitu, ali inače mi nije bitna ona cijena, samo da ima UV zaštitu. Većina naočala ima plastične leće od kvalitetnih materijala. Mnoge naočale imaju i kristalne leće sa polariziranim filterima koji su najidealnije, znači, za odabir sunčanih naočala, jer naravno boja oka i boja leća ovisi. Znači, svakom tipu boje oka ne odgovara ista boja leća. Kažu da s međim očima više odgovara, znači s međi i zeleni tonovi, dok plavim očima više odgovaraju sive boje. Kako su današnji okviri za klince napravljeni od otpornijih materijala pa se teže lome, svakako je preporučljivije ovakve stvari kupovati u specijaliziranim prodavaonicama. Štandovi i trgovine s odjećom nude veliki izbor cijenom vrlo primamljivih naočala, no prije nego li ih stavite na oči, razmišljajte dugoročno. Njihove okice potrebne su im još dugo, dugo, pa razlika u stotinja kuna je ipak mala kad usporedite s vrijednosti njihova zdrava vida.